to vraća za Kabaljera i griješi. I REBIĆ! Hajduk živi vječno, to svi dobro znaju. Bili dres na srcu, pobjede nam daju baul. Ivica Vušić i Ante REBIĆ su na prevasku u Hajduk. Goran Vučević ovaj tjedan je predstavio 2 nova igrača, ujedno i 2 prva plaćanja Hajduka, a to je Adrian Pajaziti i Frank Karačić. Frank Karačić, koji će u Hajduku vjerovatno pokrivati poziciju desnoga beka, dok će Adrian Pajaziti igrati u vezi kao zamjena za Raketića. Što se tiče Ivice Vušića, svi znamo o kakvoj golmanskoj veličini se radi. Riječ je o golmanu reprezentacije, drugom golmanu iza Levakovića. Trenutno je igrač Pafosa, no prema medijima i kako dalmatinski portali i ostali portali navode, on je napustio Pafos, pozdravio se sa stručnim stožerom i igračima i trebao bi iz Španjolske sleteti u Split u ponedjeljak na potpis 4-godišnjeg ugovora. Što se tiče Ivice Vušića i pozicije golmana u Hajduku, smatram kako je to riješena stvar. Što se tiče zadnje linije i golmana, to smo sve riješili. Što se tiče Ante REBIĆa, tu je stvar malo drugačija, iako mislim da će se to i srediti. Stvar je u tome da se zapela na plaći, ali da Ante REBIĆ ima veliku želju da dođe u Hajduk, iako je prije par godina izjavio da mu je želja zaigrati u Hajdukovom dresu pred Torcido, još dok je igrao u radničkom nogometnom klubu Split. Tako da smatram kako to gotova priča i Ante REBIĆ je blizu potpisa, zato je i video pred potpisom. Dogovara se negdje oko 400.000, REBIĆ traži 50.000 eura. Smatra kako će Hajduk pristati na 50.000 eura godišnje, iako je to znatno manje nego što je zarađivao u Leševu. Lešev je negdje imao plaću oko 2 milijuna eura. Ali što se toga tiče, smatram da je Ante REBIČ odličan posao. Igrač koji ima fizikale, ima šut. Nije 100% ono što nam treba, a to je igrač koji će ulaziti u dubinu, ulaziti u prostor. On je više igrač koji čeka loptu u noge. To već imamo, to je Marko Livaja, ali mislim ako sa Garcijom se klikne i ako ga on posloži na terenu tako treba, mislim da će Ante REBIČ biti vrhunsko pojačanje za Hajduk.